Delegacija Srbije koju predvodi predsjednik Aleksandar Vučić boravi u Banja Luci. Održani su sastanci sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom, predsjednicom Republike Srpske Željkom Cvijanović i drugim zvaničnicima Srpske. Zasedao je i Visoki savet za saradnju. Sve to pratila je i naša novinarka Sanja Bursać. Sanja, koje su to prve poruke upućene javnosti posle ovih susreta? Dobar dan, Sonja iz Banja Luke. Tako je, nakon sastanka delegacije Republike Srbije koju predvodi predsjednik Aleksandar Vučić, čule su se poruke koje uglavnom čujemo kada su u pitanju susreti visokih zvaničnika dvije strane. Dobra, tačnije vrhunska saradnja na svim poljima. Nakon sjednice Savjeta za saradnju Srbije i Srpske, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović poručili su da zajedničkim snagama ostaju na istom kursu, a to je ekonomska i infrastrukturna saradnja. Bilo je riječi o brojnim projektima, konkretno o izgradnji hidroelektrane Buk-Bijela na Drini, zatim o izgradnji dionice autoputa Rača-Bijeljina, zatim o izgradnji aerodroma u Bijeljini, ali o nekim projektima koje bi Srbija trebalo da realizuje sa lokalnim zajednicama ovdje u Republici Srpskoj. Nakon savjeta za saradnju, predviđen je prijem u Banskom dvoru koji organizuje gradska uprava Banja Luke. Naime, Banja Luka danas obilježava Dan grada i 72. godišnjicu oslobođenja od fašizma u Drugom svjetskom ratu. Tim povodom, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primit će nagradu počasni građanin Banja Luke i bit će mu uručen ključ grada kao najviše gradsko priznanje koje se dodjeljuje zaslužnom pojedincu ili građaninu. Inicijatori za dodjelu ove povelje predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću nisu imali sumnje kome će da je dodijele, s obzirom da je, kako su istakli, Srbija prvenstveno prethodnih godinu dana davala beskompromisnu podršku i pomoć kako Banja Luci, tako i cijeloj Republici Srpskoj u borbi protiv pandemije COVID-19. Više informacija i više detalja nakon završenih sastanaka i prijema donosimo u dnevniku u 17 časova. Iz Banja Luke za sada toliko. Studio. Sanja, hvala ti najljepše na ovim informacijama.